općini Marija Gorica planira se izgradnja komunalne infrastrukture za odvodnju otpadnih voda, što će zasigurno popraviti životni standard tamošnjeg stanovništva. Načelnica općine Marica Jančić objasnila je tijek događaja koji je doveo do potpisivanja projekta. Pa eto, to vam već traje neko niz godina. Vodoopskrba i odvodnja Zaprešić pripremali su projekte. Prvo smo mi dali projekte napraviti za odvodnju općine Marija Gorica, gdje je bilo vidno da treba napraviti pročistač u kraju Donjem, ali onda je to bilo očito preskupa investicija, jer bi se tu naslanjala i Dubravica i Marija Gorica. Nakon toga se od tih projekata odustalo. Vodoopskrba i odvodnja Zaprešić su pripremali nove projekte i koji su saživjeli. Evo i sad je to konačno i potpisan ugovor. Načelnica je također istaknula važnost ovog projekta za građane Marije Gorice koji još uvijek koriste Sabirne jame. Odvodnja nam bude kako dobro došla, a pogotovo onaj dio dinamenizinski krediti. Mi znamo da voda ide nizbrdo, znači ne možeš usmjeriti u brijeg, nego niz brijeg, i mislim da najveći dio će osjetiti mještani kraja Donjega. Pa do sada su to većina ljudi imali sabirne jame. A gledajte, te sabirne jame su tak i one su dodatni trošak. Ti moraš to i prazniti i neki su to puštali direktno u kanale i imamo doista s tim problema. Zbog geografske naravi općine neće svi građani imati pristup odvodnji, ali se radi i na rješenjima. Neće nam očito biti pokriven 100% dio naše općine jer imamo takav geografski položaj kakav imamo, ali veći dio, neki 90% općine će biti pokriven i obuhvaćen aglomeracijom odvodnih voda. Gdje priče koje će nam ostati nepokriven, tu ćemo vidjeti neke mikromreže napraviti. Infrastruktura je stara i oslabljena. Hitno je potrebna adaptacija, a takav projekt već je i potpisan. Davni, 73. godine radili vodovodnu mrežu, tu su vam još i salonitne cijevi dio unutra i tako da to treba zamijeniti, to treba rekonstruirati da bi to isto svaki dan i sve više potrošača vode na našem području, ne samo na našem, nego i šire. I idemo u, znači, obnovu tog dijela. A što se tiče same naše mikromreže, tu imamo isto doista problema, jer pucadu nam cijevi, tlo se malo radi, priroda nosi svoje. I sad mijenjamo, evo sad smo zamijenili, što smo doista sretni. Građani Marije Gorice zadovoljni su što ovaj put ne preuzimaju troškove ulaganja u infrastrukturu. Jer smo si sami isfinancirali. Od telefona, od oskrbe vodom, pa da ne govorim plinifikacija, i sad takih još opteretiš sa odvodnjom, nema smisla. Zato čekali smo, ali mislim da smo i dobro dočekali. Projektom su predviđene dvije trase odvodnje otpadnih voda iz tog kraja. Projektom je predviđen preko Harmice pa Brdovac pa prema Zaprešiću, a drugi dio se naslanjamo kroz Trstenik pa opet prema Brdovcu i prema Zaprešiću. A upravo se u Zaprešiću nalazi pročistač otpadnih voda koji od 1. siječnja 2016. godine radi bez prestanka. No što on točno radi i hoće li se širiti, nekim građanima i dalje je misterij. Razgovarali smo s Tomislavom Curmanom, voditeljem Zaprešićkog pročistača, koji nam je pojasnio o čemu se točno radi. Pročistač otpadnih voda u ovoj prvom stupnju pročišćavanja je mehanički stupanj koji ima ulogu da otkloni sve dijelove nečistoće koje bi mogle utjecati na buduću biologiju. Što znači da mi u mehaničkom stupnju pročišćavanja uklanjamo grubi otpad, fini otpad, otpadni pjesak, mast, otpadnu mast, primarni mulj. Voda prolazi kroz filtere i sita gdje se najprije skuplja krupni otpad poput vlažnih maramica koje predstavljaju veliki problem u zbrinjavanju otpadnih voda u svijetu, ali to nije jedini otpad koji se pronalazi u vodi. Kao što znate, to je poznati problem u svijetu, ali što se tiče tih vlažnih maramica, one su najveći udio tog otpada u grubom otpadu.
nađe se tu plastike, nađe se tu nekakvih ovoga dijelova higijenskih, ostalih potrepština, pelena, imamo raznih dijelova hrane, da vam ne govorim, ali ajmo mi u Hrvatskoj to barem ne raditi i da u bazi ovoga mi ovdje na samom uređaju imamo što manji trošak, a to je odmah i manji trošak i za ovoga samo pročišćavanje. Manji troškovi poslovanja znače manje troškove za građane, stoga gospodin Curman apelira na njih. Imamo jedino taj problem što sam sad spomenuo, velikog otpada kojeg moramo ovlašteno zbrinuti, i ja apeliram na građane da si pročitaju na našoj web stranici edukativni program u kojem točno stoji što se ne smije bacati u sustav javne odvodnje. Novi projekt, čiji su radovi sveobuhvatni, planiran je za 2020. godinu, a tiče se većine općina u okolici Zaprešića. Obuhvaća grad Zaprešić, općine Bistra, Brdovec, Pušća i Luka i općinu Dubravicu i Mariju Goricu. Što se tiče projekta, komponente projekta su izgradnja kanalizacijske mreže sa priključenjem novih korisnika, rekonstrukcija i dogradnja postojećih sustava odvodnje, sanacija postojećeg sustava odvodnje, dogradnja uređaja za pročišćavanje otpadnih voda i oprema za održavanje nadzora sustava odvodnje u samom dijelu odvodnje. U vodoopskrbi imamo izgradnju vodoopskrbnog cjevovoda, sanaciju vodosprema, zamjenu crpki i unapređenja postojenja na crpnim stanicama, nabavu mjerne opreme i zahvati na vodocrpištu. Što se tiče glasina o spajanju Samobora na Zaprešički pročistač, rekao je. Što se tiče toga, grad Samobor je definiran da će se spojiti na uređaj za pročišćavanje otpadnih voda Zaprešić, ali u drugoj fazi izgradnje. Znači, prva faza izgradnje bi bila izgradnja biološkog stupnja za 70.000 ekvivalent stanovnika za aglomeraciju Zaprešić, a nakon toga već u dokumentaciji samoj bi bila napravljena tehničkoj dokumentaciji definiran grad Samobor, ali ovoga izgradnja bi bila u drugoj fazi. Ne samo da je pročistač dobar za Savu, rijeku recipijenta pročistača, već je i efikasan. Naime, nusprodukti čišćenja vode mogu se iskoristiti. Spojem primarnog i sekundarnog mulja u anaerobnoj digestiji ćemo izdvajati metan i metan ćemo kao takav koristiti u dogrijavanju u procesu solarnog sušenja mulja. Sadašnji rad je baziran na kompostiranje mulja i mi smo jako zadovoljni sa tim kompostiranjem. Znači, mi smo sveli sam mulj na kompost klase 3. Proizvedeni kompost ne koristi se za proizvodnju hrane, ali se koristi za proizvodnju neprehrambenog bilja. Krajnji proizvod, odnosno pročišćena voda, koristi se za ispiranje sustava, te se tako štedi pitka voda. Jedino u tehnološke potrebe ćemo dio pročišćene vode vraćati natrag, tako da radimo, ne koristimo za ispiranje nekih dijelova sustava pitku vodu, nego ćemo opet tu pročišćenu vodu koristiti u procesu povrata. Za kraj, gospodin Curman rekao je da postoje pravilnici sukladno kojima oni djeluju. Znači, sam dio pročišćavanja otpadnih voda kod nas treba zadovoljiti uvjete prema pravilniku o graničnim vrijednostima otpadnih voda za ispuštanje u recipijente i praktički mi moramo u tom trećem stupnju pročišćavanja ukloniti dušik i fosfor koji negativno utječu na vode recipijenta Save. Nadamo se da smo razjasnili preostale nejasnoće i razbili neke mitove vezano za pročistač i nadolazeće projekte komunalne odvodnje u okolici Zaprešića. Da se radi o skupim projektima, neprojeciva je činjenica, ali smo uvjereni u njihovu korist za našu prirodu i životni standard.